Najveći lanac marina na Mediteranu, ACI DD, u prvih 9 mjeseci ove godine ostvario je 194,7 milijuna kuna ili preko 25 milijuna eura prihoda od prodaje, što je za čak 17% više od prošle godine. Ostvareni prihodi najveći su ikad zabilježeni u gotovo 40 godina dugoj ACI-ovoj povijesti. Rast prihoda od prodaje zabilježen je u svim marinama, no najznačajniji rast ostvaren je u ACI marinama Korčula, Split, Palmižana i Milna. Očekivano tijekom sezone ostvareno je više od 50% ukupnih prihoda od prodaje. U prvih 9 mjeseci ove godine u lanac ACI Marina uloženo je gotovo 52 milijuna kuna, odnosno 7 milijuna eura. Najznačajnije investicije su rušenje gata 1, izgradnja obalnog zida i rekonstrukcija infrastrukture u ACI Marini Dubrovnik, te rekonstrukcija sidrenih sustava u ACI Marini Trogir. A u tijeku je i implementacija optimiziranog sustava upravljanja parkiralištem u ACI Marinama Jezera i Pomer. Navedene investicije podigle su kvalitetu usluge na veću razinu te omogućile veću sigurnost plovila i gostiju u marinama. Osim povećanja kvalitete usluga, na rast prihoda od prodaje utjecala je i stabilizacija epidemiološke situacije te posljedično povećan broj nautičara u marinama, kao i politika prodajnih cijena kojom su uspješno kompenzirani negativni utjecaj poskupljenja, energenata i ostalih troškova. Pritom je najveći rast zabilježen kod usluga dnevnog i godišnjeg veza s udjelom od 75% u ukupnom povećanju. Prihod dnevnog veza povećan je za čak 35%. Kako je istaknuo predsjednik uprave ACI DD Kristijan Pavić, u situaciji ekonomske nestabilnosti u kojoj se trenutno nalazi cijelo svjetsko tržište, briga za zaposlenike dobila je na posebnoj važnosti. Usredotočeni smo na zadržavanje radnih mjesta i osiguravanje što boljih uvjeta za naše zaposlenike. Izvrsni rezultati ostvareni tijekom sezone omogućili su dodjeljivanje jednokratne nagrade i jednokratna povećanja plaće za sve radnike tijekom kolovoza i rujna, zaključio je Pavić.